Reći da istaknemo neke teme koje se tiču grada Zagreba. Prva je taj zakon o najmu stanova, koji smatramo da je neprihvatljivo da je jedna tako važna tema za građane ovog grada i da javno savjetovanje bude zapravo u ljetnim mjesecima kada je većina ljudi na godišnjem odmoru i da se opet nije uspostavio dijalog sa korisnicima te mjere. Dakle, mi u Mostu smatramo da taj zakon treba mijenjati, da se treba uvesti red, ali ne na ovakav način. Vidjet ćemo kako će proći javno savjetovanje, da li će gradonačelnik i politička platforma Možemo uvažiti primjedbe građana i oporbene primjedbe. Ono što najviše smatramo spornim, a to je da ovom novom odlukom je dovoljno da budete zapravo jednu godinu imate prebivalište u gradu Zagrebu, da bi ispunili praktički uvjete za najam gradskih stanova. I ono što smatramo isto tako spornim, da više kvadratura nije, dakle, na neki način u jedan od kriterija i potiče dodatnu centralizaciju, dakle, koja se događa u Hrvatskoj, s obzirom praktički da je uvjet za praktički dobivanje gradskog stana, dakle, samo jedna godina prebivališta. Mi smatramo da je 10 godina onako kako je bilo, da je to prihvatljivo. I zapravo da će zapravo najviše ispaštati, javilo mi se jako puno, dakle, samaca, dakle, ljudi koji su profesori, medicinske sestre, koji se boje, ako izgube posao, da će se naći na ulici. I postoji, dakle, opet na neki način rupa, dakle, gdje se može iskoristiti ova mjera za malverzacije, a to je da je uvjet da bi dobili gradski stan, da nemate useljivu nekretninu u gradu Zagrebu i Zagrebačkoj županiji. To bi praktički značilo da možete imati nekretninu na moru, ali evo, ne smijete imati na području grada Zagreba i Zagrebačke županije. Mi, dakle, u Mostu smatramo da ovaj zakon treba urediti, da je postalo, dakle, mogući zloupotrebi koje su se, dakle, događale, ali da jedna socijalna mjera, a sigurno je to socijalna mjera, gdje mladim ljudima prvenstveno treba omogućiti priuštivo stanovanje, ne smije postati tržišna mjera kojom će se zapravo prikupljati, dakle, novac u gradski proračun. Ono što bi također želio istaknuti, a to je jedna tema koju se gradonačelnik nije do sada oglasio, koja možda nema veze s njima, to je da građani Španskog, Malešnice i Gajnica treći put u ovim ljetnim mjesecima ostaju bez tople vode. To je sad već 60 dana, znači ne 5, 15, nego 60 dana bez tople vode. I da jedino što je njegova administracija komunicirala, da to nema veze sa gradom Zagrebom, da to radi HEP. Međutim, radi se o tome da su to ipak njegovi građani, da on kao gradonačelnik ima pravo dati mišljenje na dinamiku radova koje HEP provodi na tim poslovima, da je nemoguće da 60 dana u 21. stoljeću ljudi ostaju bez tople vode, a praktički nemaju nikakvo refundiranje, dakle, troškova što se tiče toga. Dakle, ja sam nemam tople vode već 60 dana i znam da koristim, dakle, ja puno više struje jer se grije, dakle, voda, pogotovo za ona kućanstva koje nemaju perilice za suđe. Dakle, vi ne možete oprati suđe u hladnoj vodi, trošite puno, dakle, više struje. I želimo da neki način da gradonačelnik da mišljenje o tome kako to da u njegovom gradu, iako, kažem, nije odgovoran jer radove provodi HEP, da se događa da 60 dana ljudi ostaju bez tople vode, a on zapravo nema mišljenje o tome. Hvala.